Lag Istočna Istra predstavlja ruralno područje Labinštine, odnosno područje grada Labina, općine Kršan, Pićan, Raša i Sveta Nedjelja. Lag Istočna Istra je putem lokalne razvojne strategije osigurao 6,5 milijuna kuna za projekte poljoprivrednika i jedinice lokalne samouprave Labinštine. Da, 2019. godina je zaista bila značajna za Lag Istočnu Istru. Raspisali smo čak 4 natječaja, od toga smo 3 natječaja u potpunosti proveli i odobrili. Prvi natječaj je za jedinice lokalne samouprave, to je natječaj za mjeru 741. Tu smo odobrili 3 projekta u ukupnoj vrijednosti od 405 tisuća kuna. Možemo izdvojiti projekt grada Labina, to je izgradnja pješačke staze u Rapcu, taj projekt je već i gotov. Zatim tu je i izgradnja dječjeg igrališta u Potpičnu. Nositelj ovog projekta je općina Kršan. Ovih je dana počela i realizacija projekta opremanja mrtvačnice u Svetom Martinu. Nositelj tog projekta je općina Sveta Nedjelja. Zatim je tu natječaj za mjeru 411 koji je namijenjen većim poljoprivrednim gospodarstvima. Tu smo odobrili 4 projekata u ukupnom iznosu od 950 tisuća kuna, a ulaganja su namijenjena sektoru gospodarstva, zatim stočarstva i vinogradarstva. Zatim je tu zadnji natječaj za mala obiteljska gospodarstva gdje nam je pristiglo čak 28 prijava, iznos je fiksnih od 15 tisuća eura, a ulaganja se ponajviše odnose na kupnju poljoprivredne mehanizacije. Valja još naglasiti da je Lag Istočne Istre lani izgradio gradski pčelinjak i da je već imao posjet dvaju lokalnih vrtića.